Dobrodošli na YouTube kanal Alternativa HR. Danas ćemo pričati o gihtu, što je giht, koji su uzroci i kako se liječi. Upala zglobova uzrokovana nakupljanjem mokračne kiseline u zglobovima, poznatija kao giht, još se naziva urični artritis i ulozi. Prvi put naziv giht koristio je dominikanski redovnik Randolfus iz Bokinga davne 1200. godine. U pitanju je tip artritisa kojem je poznat uzrok. Od ove bolesti boluje od 1 do 2% svjetske populacije, češće obolijevaju muškarci, čak do 20 puta više nego žene, a prvi napadi događaju se u životnoj dobi između 40. i 50. godine. Razlog zbog kojeg više obolijevaju muškarci je jednostavno objasniti: spolni hormoni kod žena izbacuju mokračnu kiselinu iz tijela vrlo uspješno. U prošlosti se za ovu bolest koristio i naziv bolest kraljeva, jer se povezivao sa životnim standardom i načinom života koji su vodili bogatiji članovi društva. Bolest se često povezivala s prekomjernom konzumacijom alkohola i crvenog mesa, no to je samo dio uzroka nastanka gihta, jer isti nisu jedini. Iako se naziv giht počeo koristiti puno kasnije, prvi dokumenti ove bolesti pojavili su se oko 2600. godine prije Krista u doba Starog Egipta, kada se po prvi put opisuje artritis nožnog palca. Prvi opis nakupljanja mokračne kiseline mikroskopski je opisao Anthony van Leeuwenhoek 1679. godine, da bi 1848. godine Alfred Beringerot potvrdio dijagnozu viška mokračne kiseline u krvi. Koji su onda uzroci gihta? Mnogo je čimbenika koji utječu na razvoj ove bolesti. Već smo naveli da je konzumiranje alkohola, čak i umjereno, jedno od bitnijih uzročnika. Prehrana bogata purinima, ali i stroge dijete, kao i dugotrajno gladovanje mogu ubrzati razvoj bolesti. Pretilost je jedan od najvećih problema za zdravlje tijela, a kod pretilih češće dolazi do obolijevanja od gihta. S obzirom na to da se mokračna kiselina izlučuje uz pomoć bubrega, svako oštećenje ili bolest bubrega može biti uzrok gihta. Na primjer, citostatici, kao i bolesti koje uzrokuju povećano stvaranje mokračne kiseline, kao što je leukemija, bitni su faktori u nastajanju bolesti. Konačno, nasljedni faktor bolesti nije zanemariva stavka. Simptomi gihta. Iako bolest može napasti bilo koji drugi zglob u tijelu, najčešće se pojavljuje na zglobu nožnog palca, poznatiji kao metatarsofalangealni zglob. Kada je zahvaćen zglob nožnog palca, to se zove podagra, a ima svoj naziv jer je u polovini slučajeva gihta obuhvaćen upravo zglob na palcu noge. Vrlo često se oticanje širi i na gležanji stopalo, a može napasti koljena, ručne zglobove, lakat i druge zglobove. Na upaljenom zglobu pojavit će se crvenilo, osjećaj topline i oticanje. Prisutna je i vrlo jaka bol, a povremeno se može pojaviti i povišena tjelesna temperatura. Simptome gihta smo opisali opširno na našem portalu, pa preporučujemo da ga posjetite. Liječenje gihta sodabikarbonom. Danas postoje terapije koje mogu smanjiti vjerojatnost upale gihta, no u prošlosti se pribjegavalo drugačijim metodama, odnosno alternativnom medicinom. Stoga je mnogima poznato liječenje gihta sodabikarbonom, koju mnogi i danas često koriste. Razlog leži u činjenici da soda bikarbona podiže pH vrijednost u krvi, te mnogi tvrde da je vrlo djelotvorna u ublažavanju ili spriječavanju napada gihta. Recept za liječenje gihta soda bikarbonom je vrlo jednostavan. Pola čajne žličice soda bikarbone otopite u 250 ml vode i napitak je spreman. Preporučuje se konzumiranje ovog napitka do 4 puta dnevno, a posebno se ističe ispijanje iste prije odlaska na spavanje. Soda bikarbona poznata je alternativnoj medicini kao odličan suplement za prevenciju bolesti, kao i za samoliječenje. Neki je koriste za zubobolju, bijelo pranje, ispiranje vagine, čišćenje akni s lica, za herpes i mnoge druge bolesti i simptome. Bitno je napomenuti kako ova metoda ima i svoje potencijalne nuspojave.
Kod prevelike količine unosa soda bikarbone može doći do alergijske reakcije, gastritisa, čira, iritacije sluznice, mučnine i općenito individualne netolerancije. Naša je osobna preporuka da se savjetujete s liječnikom u slučaju pojave gihta, jer se isti uspješno liječi i može prevenirati. Prevencija. Prije svega treba jasno napomenuti kako giht nije moguće u potpunosti izliječiti. Za potpuno izliječenje vam neće pomoći niti liječenje gihta soda bikarbonom, niti lijekovima. No, giht se može kontrolirati, simptomi ublažiti, a razvoj same bolesti znatno usporiti ili zaustaviti. Prije svega bitno je znatno promijeniti prehranu i način života. Pravilna prehrana za giht je najbolja prevencija nastanku gihta, dok se kod upale i kroničnih faza pomaže lijekovima. NSAID, nesteroidni antiinflamatorni lijekovi, protuupalni lijekovi, kao što su indometacin, diklofenak i tenoksikam mogu pomoći u zaboli i upalu. Uzimaju se za vrijeme trajanja simptoma, te nekoliko dana nakon što simptomi nestanu. Tu su nam i kortikosteroidi, koji spriječavaju stvaranje mokraćne kiseline u tijelu, a koriste se kada je giht znatno napredovao ili kod osoba kod kojih je prisutna znatno veća količina mokraćne kiseline. Dugoročno zanemarivanje ove bolesti može znatno utjecati na razvoj ove bolesti, stoga je bitno konzultirati se s liječnikom. Nadamo se da smo vam informacijama u ovom videu pomogli, te da ćete se uspješno boriti s uričnim artritisom. Za više informacija posjetite portal Alternativa HR.